U gradskoj sportskoj dvorani Žatika u Poreću održano je županijsko prvenstvo u graničaru za prve razrede osnovnih škola u sklopu županijskog sportskog programa Veli Jože. Sportski program Veli Jože namijenjen je učenicima nižih razreda osnovnih škola od 1. do 4. razreda osnovne škole, koji omogućava učenicima da se okušaju u 5 sportskih aktivnosti. Atletici, krosu, gimnastici, sportskom poligonu i graničari. Koju najviše igru volite? Program Veli Jože svjedoči kako dobra vizija, sustavan rad i upornost mogu prevladati sve izazove i stvoriti programski model kojeg su prepoznale i podržale mnogobrojne osnovne škole Istarske županije. Ispred svega su učenici i njihovi roditelji koji su Školskom sportskom savezu Istarske županije i ove godine dali svoje povjerenje. Županijskom savezu školskog sporta Istarske županije napravili smo jednu analizu o uključenosti učenika nižih razreda, znači govorimo o učenicima od 1. do 4. razreda u sportske aktivnosti. To znači izvan nastavne i nastavne u školi. Došli smo do jednog podatka koji je malo jako porazni, uključeno negdje oko 35% učenika Istarske županije u sportske aktivnosti. Razlozi su različiti u sportskim klubovima, to su pretežno selekcija i plaća se članarina, odnosno učešće u tim programima, dok u okviru škola nema neki osmišljeni program, čak ni na nivou države, ni Hrvatski školski sportski savez nema programe natjecarskog tipa za ovaj uzrast. Mi smo osmislili jedan program koji smo nazvali Veli Jože, u kojem smo uključili učenika od 1. do 4. razreda. Program se sastoji od više aktivnosti, to je atletika ekipno i pojedinično, kros ekipno i pojedinačno, gimnastika ekipno i pojedinačno, sportski poligon ekipno i graničar, evo kao danas vidite, graničar je mješovito ekipno. Možemo biti zadovoljni što je graničar u Istarskoj županiji u svim dvorištima osnovnih škola prisutan i ovo danas održavamo graničar za prve razrede, inače za druge, treći, četvrte održali smo u listopadu mjesecu, a dali smo učiteljicama prvih razreda da upoznaju učenike da bi mogli doći na današnje natjecanje. Samo kontrola, upravljanje emocijama, efikasno suočavanje s preprekama i timski rad samo su neki primjeri vještina koje djeca usvajaju kroz igru graničara. U igri graničara ekipu sačinjava 12 natjecatelja, 6 djevojčica i 6 dječaka. Cilj igre je da svaka ekipa rukom bačenu loptu neobranjivo pogađa igrače protivničke ekipe u njihovom polju. Igralo se 3 seta u trajanju od 5 minuta. Na županijskom prvenstvu prvih razreda nastupilo je 5 školskih sportskih društava osnovnih škola i to Galeb iz osnovne škole Jurije Dobrila Rovinj, Mladost 1 iz osnovne škole Marije Eline Umag, Medulin iz osnovne škole doktora Mate Demarina Medulin, Mladost 2 područne škole osnovne škole Marije Eline Umag i Galileo Galilei talijanske osnovne škole Galileo Galilei iz Umaga.
natjecalo se jednostrukim bodovnim sustavom. Prvo mjesto na kraju sa svim pobjedama osvojila je ekipa osnovne škole Jurija Dobrile iz Rovinja. Zadovoljna sam što smo osvojili prvo mjesto, bilo je jako naporno. Jako smo zadovoljni nastupom, djeca su uživala, je tako djeco? Da! Evo, graničara djeca vrlo rado igraju na satu tjelesne i zdravstvene kulture, a danas je bio poseban čar ovako mjeriti snage i sa drugim školama, evo. Drugo mjesto osvojila je ekipa iz Medulina. Bilo je dobro, zabavili smo se i jako smo sretni što smo dobili drugo mjesto, barem ne treće. Dobro, super. To su učenici osnovne škole Mate de Marina iz područnih škola Banjole, Šišan i Ližnjan. To su prvi razredi. Nismo imali prilike vježba, tako da ovo sve prvi put meni i njima. Tu je još bila s nama učiteljica Ivana iz područne škole Banjole. Djeca su vrlo sretna, inače rade to na satovima tjelesne i zdravstvene kulture u svom programu, tako da iako su dobri, zadovoljni, svi smo sretni sa tim osvojenim drugim mjestom. Treće mjesto pripalo je talijanskoj osnovnoj školi Galileo Galilei iz Umaga. E, dobro smo se družili, ali isto smo se jako zabavljali. Ste zadovoljni s trećim mjestom ili moglo bolje? Zadovoljni smo. Zadovoljni smo, organizacija je bila super, treće mjesto je tu, hvala. Inače, djeca vježbaju graničar? Vježbali smo malo, recimo tako malo, ali nažalost ne igraju svi, ne se bave sportom, tako da evo, malo je teško, ali dobro, ide, pomalo. Nakon graničara slijede natjecanja u odbojci u Novigradu, rukomet u Buzetu, košarci u Vodnjanu, i novi sport, mini nogomet u Rovinju.